Poštovani gledatelji, dobro na večer. Dobrodošli u emisiju Rijeka zdravlja. Danas ćemo razgovarati utječe li i kako pandemija korone i socijalna i društvena distanca te izolacija na djecu i adolescente. O tome će nam govoriti dvoje gostiju, neuropedijatar i psihologinja. U našem studiju pozdravljam profesora doktora znanosti, gospodina Igora Prpića, doktora medicine, specijalista neonatologije, subspecijalista neuropedijatrije, pročelnik Zavoda za neurologiju i dječju psihijatriju KBC-a Rijeka. Dobro večer. I docenticu, doktoricu znanosti, gospođu Inge Vlašić-Cicvarić, profesoricu, kliničku psihologinju dječje dobi Zavoda za kliničku, zdravstvenu i organizacijsku psihologiju KBC-a Rijeka. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste prihvatili evo, dolazak u naš studio i razgovor o ovoj temi koja je vrlo aktualna s obzirom na vrijeme u kojem živimo. Naime, dolazite nam oboje sa Kantride gdje ste liječnici, odnosno profesorica i skrbite o djeci i adolescentima do 18. godine života. Pa kakva je situacija i koliko je korona utjecala na vaš rad? Pa ja mogu reći da je korona dosta utjecala na naš rad. Možda ono prvo vrijeme nismo ni bili svjesni toga. Više smo se posvećivali onim tjelesnim simptomima i više se kao liječnike bilo strah onog organskog dijela bolesti. Na što to utječe, što će biti sa disanjem, kako će srce raditi sve ostalo. No onda smo vidjeli srećom kod djece to nije tako strašno. No međutim, kako ovo traje i traje, pojavili se nekakvi drugi problemi. To su oni problemi koje mi nazivamo funkcionalni poremećaj. Znači, organ je cijeli, ništa mu nedostaje, sve to jako lijepo izgleda, ali mu se funkcija mijenja, a simptomi se očituju prvenstveno razno raznim glavoboljama, trncima u nogama, trncima u rukama, nekakvim nespecifičnim simptomima koji jednostavno muče djecu, a time muče i roditelje. I mi u zadnje vrijeme, moram reći, imamo na našem odjelu dječje neurologije jako puno pacijenata sa takvim nespecifičnim simptomima. Kad napravimo kompletnu medicinsku obradu koja definitivno to zahtjeva, shvatimo da je to funkcionalni poremećaj. Onda se idemo malo raspitivati, onda shvatimo da su ta djeca cijeli dan u kući. Da ta djeca cijeli dan gledaju u ekrane. I ne samo u ekrane što ih moraju gledati, ona škola na daljinu, nego su tu mobiteli. Da se ta djeca ne druže, da nemaju nikakvih kontakata, niti socijalnih interakcija osim unutar u obitelji i da je to vrlo izgledno razlog svih tih njihovih tegoba i smetnji. Mm-hmm. Zaključak se nameće iz ovoga, profesorice, da i onda i vi imate takve situacije i takve slučajeve? Naravno. Mi svi živimo krizu već preko godinu dana. Mm-hmm. Godina i mjesec. Dva mjeseca. Mm-hmm. Jel? I kriza uopće, naziv kriza za nekakav životni period i događanja označava stresnu, kontinuirano stresnu situaciju u kojoj nemamo načina za suočavanje, za nošenje sa tom situacijom i ona traje i traje i traje i izgledno je da neće još stati, ne vidimo je kraja. Naravno da naša djeca taj stres osjećaju i ono što neurologija zove funkcionalni poremećaj, psihologija zove somatizacija. Somatizacija anksioznosti, znači u neke somatske simptome, obično bolove, trbuhobolje, glavobolje, mm-hmm. pa i druge tjelesne simptome. Mm-hmm. Tako da sve više djece sa takvim poremećajima se javlja i zapravo ona istraživanja koja su već napravljena kažu da se je simptomatologija depresivnosti i anksioznosti u dječjoj dobi udvostručila zapravo u doba korone. E sad ćemo mi tijekom emisije porazgovarati kako naći neki balans. Dakle, u ovoj situaciji u kojoj živimo, u ovom novom normalnom, kako ga zovu. A ja ću našim gledateljima sad, molit ću našeg kamermana da malo bliže pokaže profesora Prpića. Naime, zašto smo mi ovu emisiju počeli s maskama, osim što štitimo se međusobno, ali s obzirom da smo cijepljeni, ove maske koje vi sada imate na sebi zapravo imaju jednu poruku.
Što želite poručiti tom maskom? Pa tom maskom stvari želimo poručiti koliko su ekrani negativno djeluju na kompletni razvoj djece, pogotovo male djece. Recimo, meni sad kad gledate ovako s maskom, vidite mi oči, ne vidite moje gestikuliranje. I sad ću ja vjerujem postati malo interesantnije kad ja tu masku skinem i onda kad vidite moje lice. Tako i dijete kad gleda u ekran i kad gleda sve ono što se dešava u ekranu, on jednostavno vidi samo jedan dio toga i ne može upijati sve, koristi sve svoje osjećaje da bi se moglo razviti. Znači, ekranizacija, dugotrajno gledanje u ekrane je najpogubnija za malo dijete. Normalno, kad kažem malo dijete, to ne znači dijete od 5, 7, 10 ili 12 godina. No, tu su možda razlike ili posljedice, ajmo tako reći, puno blaže nego li kod djeteta koji 3 godine provede 3, 4, 5 sati pred ekranom. Nažalost, oba doba korone smo prisiljeni za to i ne možemo nikog okrivljavati. Ja bih želio samo da mi i roditelje, a i dio kolega osvijestimo o tom problemu i ukažemo im koliko je gledanje u ekrane u biti negativno utječe na razvoj djeteta, koji se možda, koji se neće ukazati za mjesec, dva, tri, ali će se ukazati da 4, 5, 6 godina kad to dijete krene u školu i nastavi dalje s obrazovanjem. Uh-huh. Mi smo, naime, može se reći, imamo tri vala, je li tako? Prvi val je bio onaj prije godinu i mjesec dana. Dakle, tri puta su djeca prelazila na online nastavu. Odnosno, nije samo bitna tu online nastava, nego i bili su savjeti o izbjegavanju dakle, socijalnih kontakata, druženja. To je neminovno rezultiralo time da djeca ostaju kod kuće. Da, djeca ostaju kod kuće, prepuštena su sama sebi. Jedinu zabavu koju imaju je gledanje u ekran i obaveza im je isto tako bilo gledanje u ekran i jednostavno su na to prisiljeni. Kad roditelji dođu kući i ti roditelji moraju nekakav dio svog posla obaviti, obaveze i sve ostali, opet su djeca sama. Znači, i prije smo već izgubili ono nekakvo tradicionalno obiteljske ručkove, druženje i pričanje, a sad u ovo doba korone, ja mislim, toga gotovo i nestalo, da toga više nema. Znači, nema one interakcije roditelja i dijete. Interakcije, recimo, bake su nam ključne u našem razvoju, ključne u razvoju djece, naše none. Mislim da svako zna svoju nonu i znamo da none više vole unuke ili ih vole na drugši način. Sad kod none više ne smijemo ići, znači je strah da nećemo možda nonu zaraziti. I to sve utječe na razvoj djece, a sve to onda opet utječe na sve one što smo nazvali funkcionalne poremeće kojih jako, jako puno imamo i koje, nažalost, sada prednjače u simptomima kod djece. Da, zapravo nam osim tableta, kompjutera i mobitela i televizor je upaljen gotovo cijeli dan. Televizor je dodatni problem jer to je ono što kažu pozadinska buka ili sve ostalo. I dokazano je da djeca koja su živjela u takvim sredinama gdje je televizor bio upaljen, kojeg oni nisu morali izravno i gledati u njega, sa kretanjem u školu imaju puno većih problema i sa pažnjom i sa pozornošću, sa ovim kognitivnim funkcijama nego li djeca koja to nisu. Dakle, televizor bi trebao ciljano služiti, pogledat ćemo tu emisiju ili pogledat ćemo taj film, a ne prva stvar ujutro ili kad dođemo u kuću upalite televizor da nešto radi. Jer dijete tu to odvlači pažnju. Bez obzira koliko se on igrao ili bio zadubljen u nešto, ta pažnja mu je odvučena s tom pozadinskom, ajmo je nazvati, bukom, a to će se očitovati kretanjem u školu i normalno svim onim zahtjevnijim radnjama koje treba usvajati u drugom, trećem, petom, sedmom razredu dalje. Uh-huh. Vjerujem, profesorice, se slažete, ali koliko god djeca bila mala, ono što se događa, dakle, u toj pozadinskoj buci, uh-huh, u tom televizoru koji ja radi i gdje se izmjenjuju vijesti po različitim televizijskim postajama, a vijesti, znamo i samo, nisu dobre, pa ni danas tako nisu je dobre. Na koji način razgovarati s djetetom? Što se to događa? U kojoj dobi? Na koji način prezentirati? Gdje, zbog čega ovako živimo, kako živimo i koliko je to zapravo opasno? Koliko njih treba možda umiriti malo, ne prestrašiti? Svakako ih treba. U tome je umijeće kako to napraviti na pravi način. Jel? Prvo, nikako ne treba ništa sakrivati, nego djetetu treba otvoreno reći. Ne treba pretjerivati i utjerati djetetu strah u kosti, ali
dati mu takve informacije koje će ga potaknuti na određeni oprez, svakako da. I to je ono što je zapravo teško napraviti. Jel? Svih tih sastojaka dati baš na nekakav pravi način. I to sigurno nije moguće u nekakvom jednom navratu, jel? Nego je to potrebno raditi kontinuirano. I djetetu zapravo objašnjavati stvari na vrlo praktičan način, osim što se da informacija o tome da je neka opasnost, jel, opasnost je od te bolesti, treba automatski dati i informaciju da znamo što treba raditi. Trebamo se paziti približavanja, trebamo češće prati ruke, trebamo nositi maske na određenim mjestima i tako dalje, da dijete ima i osjećaj da je akter u cijeloj priči, da nešto može i napraviti. Uh-huh. Jeste li imali situacije gdje je u obitelji neko obolio od korone, da. A da je dijete razvilo strah? Jesmo. Uh-huh. Jesmo, evo, ne jednom. Dakle, to je nešto opetovano što se dešava. Dakle, to su situacije gdje se nešto akutno, vrlo opasno desi u kući i gdje odrasli reagiraju na takav način da se momentalno ne posvećuju djetetu i naravno da dijete doživi strah za neku svoju blisku osobu i onda na tome treba raditi da bi dijete uspjelo integrirati taj svoj doživlje. Uh-huh. A profesore, recite. Pa upravo sam ovo htio reći, mi toliko pričamo o tim somatizaciji, uh-huh, ili pričamo o funkcionalnim poremećajima i ja bih samo htio prenijeti jednu poruku da je taj osjet, taj simptom je realan. Znači, nemojmo to zanemariti. Znači, kad dijete kaže imam vrtoglavicu ili trnu mi ruke, on stvarno ima vrtoglavicu i stvarno mi trnu ruke. No, bitno da posljedica toga da odrast tog simptoma nije poremećaj u samom organu, nego on jednostavno to osjeća. To je ovo što kaže profesorica, su imali, je, dijete se prestrašilo jer mu je otac obolio od korone, bila je takva situacija, drugi, treći dan on ima vrtoglavicu. Znači, on nije izmislio vrtoglavicu. Ja. Djeca ne znaju verbalizirati svoje strahove, svoje stresove, svoje strepnje i sve ostalo. I onda ih jednostavno iskazuju tim tjelesnim simptomima. Tipa, kao što kažem, vrtoglavica, glavobolja, bol u trbuhu, ne znam, trnu mu jezik, trnu mu ruke ili bilo što drugo. I to je realno i zato tu treba pomoć. Ja kažem, tu je pomoć nas liječnika u tome da mi vrlo jasno kažemo sve u redu, nije to lijek, nije to bolest koju ćemo liječiti određenim tabletama ili nije to bolest koju ćemo liječiti da ne daj Bože mora na operaciju ili ne. To je bolest kojoj nam treba pomoć prvenstveno psihologa. A onda će psiholozi znaju na koji način će to najbolje pomoći da se to riješi. Znači, ono, kaže, ma nije mu ništa, on izmišlja. Ne izmišlja. Djeteta boli. On ima taj simptom i zato mu definitivno treba pomoć. Uh-huh. Dakle, pregled se savjetuje u svakom slučaju? U svakom slučaju, da, definitivno. Jer nikad ne znamo što je. Upravo tako, uh-huh, upravo tako. Ukoliko dijete boli glava, on može dobiti tabletu za glavobolju? Definitivno može. Mi dajemo tablete, uh-huh, za glave, nećemo sad puno pričati o tome. Mi napravimo isto, uh-huh, tako sve pretrage i definitivno uputimo našim psiholozima koji imaju puno sofisticiranije testove kojima to onda mogu razlučiti, vidjeti sve ostalo. Tu se postavlja problem da roditelji nam često ne vjeruju, nemaju povjerenja u nas, ne vjeruju nikome, vjeruju sebi i vjeruju onom šta pročitaju na razno raznim internetima i mrežnim stranicama i onda jednostavno tu treba dosta strpljenja i razgovora i svega ostaloga da ga uvjerimo da njegovo dijete ima simptom, ali da lijek za taj simptom nije operacija, niti je za lijek taj simptom još ne znam koliki tableta, niz pretraga tableta, nego je za taj simptom promjena okoline, promjena ponašanja obitelji, veća pažnja
cijela obitelji posveti tome i definitivno ojačanje i osvještavanje i pomoć sa strane psihologa. Zanimljivo je da vi u vašem radu u posljednjih godinu dana i prije zapravo, jer i prije smo imali televizore, tablete i mobitela, ali sad se evo to posebno kažem, eskaliralo. Vi ekrane smatrate neprijateljem ovih generacija djece i mladih? Pa definitivno da. Ovo kažete i prije smo imali, jesmo. Imali smo prije ekrane, dobro, ja sam starija generacija, se sjećam da je televizijski program počinio u 3-4 popodne i da je televizijski program završavao u 10 na večer. Danas imate 24 na 24 sata televizijski program. I crtići su bili gledaju, samo u 7 i 10. Crtići su bili, da, kvara do 8 ili u 7 i 15 i gledao se crtići i gotovo. Eventualno nedeljom, ujutro si malo pogleda i toga nije više bilo. Problem ekrana je više, definitivno problem kod male djece. Djece koja se tek mozak razvija, to je one prve 3 godine života. A tu imamo po meni prestrašnu situaciju, koliko roditelji koriste razno razne mobitele, iPad i sve ostalo da bi zabavili djecu. Ali to nije igra. Roditelj zaboravlja da igra je, ako ne znam, vi ja igramo Čovječe ne ljuti se, ili ako igramo domino ili igramo karte, to je igra. Ali nije igra uzeti mobitel i dijete gleda i onda sad mi ne kaže pusti ga igra. Sad ono se ne igra. Ono što ja kažem, on će imati krasno razvijene prstiće i jako lijepo će biti spretan, ali koliko mu će se razviti njegov način razmišljanja, govor, to je upitno. Mislim da dokazano da djeca koja, ne znam, 3 ili više sati provedu dnevno pred ekranima bilo kojeg tipa, sa 18 mjeseci, sa 24 mjeseci imaju puno manje vokabular riječi koje izgovaraju i puno manje shvaćanje govora druge osobe. Uh-huh. A to je došlo sada. Ja kažem, nismo mi, to tek sad vidimo. O tome se radi. Mi nismo ni bili svjesni koliko će nam ti pametni telefoni, ekrani, televizije, sve utjecati na razvoj naše djece. Uh-huh. Što zapravo gledanje u ekran čini našem, kad pričamo organski, našem mozgu? Organski čini tome da nam se naše neuronske veze ne razvijaju onako kako bi trebale. Da jednostavno, ajmo to onako banalno reći, one zakržaju, kaže ok, nemam ih potrebu koristiti, one se više neće razvijati. Mm-hmm. To je ono što ti ekrani čine. Mm-hmm. Znači razvijamo samo jedan, vidiš što se rekao, krasna motorika, krasno će on radi s rukama i sve. Pa mislim, ako malo gledate djecu oko sebe, kako oni vrlo vješto tipkaju, premještaju i sve ostalo, i oni će mi se taj dio mozga razviti, jer ga koriste. Znači, oni ako ne koriste, onaj drugi dio mozga neće. Ono, ja uvijek kažem primjer, nekad se pitalo djece kako kaže pas, pa bi dijete reklo vau, vau. A danas ga pitate kako kaže pas, on pritisne na mobitel sliku psa i mobitel kaže vau, vau, ali ne on. Kao, zašto bi se taj dio mozga uopće razvio ako mu ne treba, ako on s prstom pokazuje sve što treba. Uh-huh. Profesorice, ovo pretjerano korištenje ekrana zapravo manifestira se na različite načine. To su poremećaji pažnje, ili tako, jesu. Napadi bijesa, nemogućnost koncentracije. Jesu i kod malene djece posebice. Što je profesor spomenuo, to je zaista, tu ima vrlo malo još longitudinalnih istraživanja. Znači, istraživanja koja dovoljno dugo prate tu populaciju djece. Ima ih nešto, ali ih ima još malo, jer je zapravo to sve skupa relativno nova stvar. Većina tih istraživanja ranijih je bila na televizijskim na gledanju ekrana televizijskog. Međutim, televizijski ekran zapravo je puno manja opasnost zbog toga što je stacioniran na jednom mjestu u stanu. Uh-huh. Mobiteli idu svuda sa nama. I u WC, i u park, i bilo gdje drugdje. Jel? Tako da tu nema i u krevet. Istraživanja pokazuju da se, ne znam, 30% djece u dobi od godine i pol, dvije godine, zapravo zaspiva uz ekran. I to je krasno slobodno vrijeme za roditelja, a dijete ustaje, ekran zaspi. I tu je profesor vjerovatno htio spomenuti, javljaju se poremećaji spavanja
kod tako male djece, jer se smatra da zapravo to plavo svjetlo djeluje nepovoljno na produkciju melatonina. Odnosno, poremeti se ritam kada će se lučiti melatonin. I onda se ljudi javljaju sa time da djeca imaju problema sa spavanjem, tako malena djeca. Ima čak istraživanja, kažeš, motorički razvoj će biti super, ali za grubu motoriku, dakle za kompletan motorički razvoj, kod djece do 4 godine se dešava da se vidi da djeca koja više u to doba konzumiraju ekrane, da zapravo su i motorički manje spretna i zapravo više idu u nekakav sjedilački stil života. A u tom nekakvom longitudinalnom istraživanju koje je napravljeno se vidi da taj sjedilački stil života se preuzima i da on traje i kasnije. A sa porastom dobi zapravo i konzumacija ekrana isto tako raste. Ja pozivam i vas, poštovani gledatelji, da nas nazovete i sudjelujete u ovoj emisiji sa svojim iskustvima, pitanjima. Naime, naš broj telefona je 321-430. Podsjećam da je broj telefona fiksni broj telefona, da više nemamo govornu sekretaricu, govorni automat, tako da direktnim pozivom dobit ćete izravnu liniju u naš studio. Sad već, eto, kako sam rekla, godinu i mjesec dana živimo ovakav život. Dakle, djeca su u kući, ne izlaze, roditelji rade, djeca su prepuštena sama sebi. Kako organizirati onda dan djetetu? Ja bi se samo još osvrnula na ono neprijatelj broj jedan otprilike ili ovako. Dakle, ekrani sami po sebi niti su pozitivnog, niti su negativnog predznaka. Ovise o našem korištenju i o količini vremena i sadržajima koje se sa njih koriste. Dakle, to je ono što bi roditelji morali diktirati i nadzirati. Kada, gdje, koliko i što. Različita istraživanja pokazuju da nije svejedno koji sadržaj dijete gleda. I ako su sadržaji neprikladni za njegovu dob, naravno da onda šteta može biti veća. Znači, treba nadzirati. Ako smijem, spomenula bi, na Kantridi smo radili jedno kratko istraživanje. Osmislile su ga i vodile moje dvije mlađe kolegice, Ana Goleš i Danijela Vuković. One su gledale o utjecaju društvenih mreža, znači malo starije djece, i o tome kako djeca gledaju na influencere. Pitale zapravo ista pitanja roditelje o njihovom djetetu i o tome koliko oni znaju kako djeca to koriste i što o tome misle, i djecu. Prilično su nepodudarni rezultati između djece i roditelja. Naprimjer, djeca, 45% djece, uzorak je išao od 8 do 18 godina, 45% djece je reklo da njihovi roditelji ne nadziru sadržaje koji oni gledaju, a samo 12% roditelja je reklo da misli da ne nadziru te sadržaje. Dakle, tu prave kontrole očito nema, a dogovore bi se moralo napraviti i postavljati ista pravila za zabavu na tim digitalnim medijima kao i za igru vani. Kada puštamo dijete u park, kažemo mu s kim može biti, gdje može biti i kada treba doći kući. I na tome inzistiramo. Isto tako trebamo inzistirati i kada se radi o ovim sadržajima. Upravo spomenuta igra u parku je zapravo ono što u ovom trenutku, a nadovezujemo se na vaše prošle rečenice, a vezano je za motoričke sposobnosti koje dijete će imati.
To je ono što nedostaje. Zapravo dok se nekad govorilo vrati se kući, sada gotovo... Tjeramo djecu od Ivan i ostavimo mobitel kod kuće. Mm-hmm. Ne znam, ja se sjećam, ja sam rekao, ono, dođe kući, mogu još malo. A sad je upravo suprotna situacija. Yeah. I to je ono što ste rekli, šta napraviti u ovakvoj situaciji. Ja rekao, pa već jako puno, ako u ovakvoj situaciji, kad dođemo doma s posla, kažemo, ok, sjedamo sad svi za ručak. Da. Ili ne znam, mama će doći u 3 sata, u 4 sata sjedamo svi za ručak. Gase se televizije, gase se mobiteli i mi ručamo. Ok, u 7 sati ćemo večerat. Ne mora to biti večera tipa ručka, ali ne znam, svako će nešto svoje uzet, ali mi smo za stolom ili ne znam, do neke naše ciljane emisije na televiziji, nećemo paliti televizor. Napravit ćemo to da ćemo televizor paliti ciljano, a ne da ćemo ga upaliti čim dođemo u kuću, pa neka on radi nešto. Nek drna tamo sa strane. Nek drna, to je pogotovo opasno za manju djecu. Kažem, djecu do 3. godine života. Velike već su se oni naučili na to. Znači, to su te male stvari koje možemo napraviti u takvim situacijama. Isto tako, osim na vikendi. Djecu u ovoj situaciji je stvarno riskantno da odlaze u par, da se druže i sve ostalo, i s time se slaže. No, međutim, i prije ove korone su djeca nam premalo izlazila u park i družila se. Sad ćemo makar jedan dan u tjednu, vikendom, subotu ili nedjelju, obiteljski izaći negdje van, obiteljski ćemo se prošetati, obiteljski ćemo, ne znam, probati nekakav piknik negdje napraviti, znati s kime se družimo, tko nažalost je bio obolio ili tko nije obolio, s kim se možemo družiti sve. I te male stvari su već jako, jako puno. Zašto je to važno? Zato što to i djeci onda ulazi u naviku. Ja vjerujem da ste svi bili svjedoci situacije da se djeca hrane na način da im se upali mobitel i sad da im se odvlači pažnja i oni gledaju nekako emisiju i to im se trpa usta. To dijete ne zna šta je obrok i to dijete neće ni na svoje dijete dalje prenijeti one osjećaje, ne znam, nedeljnog ručka ili dnevnog ručka. Mi sad sjedemo, jedemo, pričamo, komuniciramo, razgovaramo među sobom. Kaže, ajde uvedimo svi kući, ne znam, sat vremena bez mobitela. I mi velike, ne samo djeca. Mislim, mi tu sad pričamo o djeci. Pričamo o djeci jer to ostavlja najvjerovatnije dugotrajnije posljedice na djecu, njihov razvoj. Ali zapitamo se mi veliki isto tako, ajmo mi sad na sat vremena u našoj obitelji, budimo mi primjer, ugasimo mobitel i kažemo, ajde sad sat vremena, nema zvonjave, nema mobitela, mi razgovaramo i pričamo među sobom. Da. Ovo što je profesor rekao sad je krucijalno. Kako odgajamo djecu? Možemo im govoriti, tumačiti, pričati i tako dalje. Ali ono što je najvažnija stvar je da pružamo model. I ako mi pružamo model, onda djeca to prihvaćaju jednim drugim kanalom nego ako se drže predike verbalne. Znači što kažu, slika govori više od riječi. I to pokaži mu kako da se ponaša i on će to i nesvjesno upiti. Ali ako mu pričaš i zabranjuješ, tu je već malo teža situacija. Da, oni tako postaju s vremenom, naravno postoji dio individualiteta, ali postoju naše male kopije. Tako, naravno. Sad, adolescenti. Oni stvarno žive u jednoj posebnoj situaciji. Mnogi od njih nisu imali maturalnu zabavu, maturalno putovanje, ekskurzije, ne mogu izlaziti van, stjecati neka nova poznanstva, prvi put se zaljubiti. Onako sve se promijenilo. Pa ja... Ali dok se sve drugo može nadoknaditi, dok na neko putovanje možemo ići za godinu dana ili neke projekte imati kasnije, odgoditi ih, ovo se više nikad neće vratiti. Da, to je istina. Ja ne znam, Inga, hoćeš ti možda malo više o tome. Zato i mi, ja ću sa svoje neurološke strane, i najviše tih funkcionalnih poremećaja i imamo kod adolescenata. Ja kažem, u medicini za sve postoji određeno razdoblje kad se nešto mora desiti da bi se moglo nastaviti drugo razdoblje i usvojilo nekakvo druga saznanja. Ne znam, moraš prvo naučiti puzati, pa ćeš onda sjediti, pa ćeš onda hodati. Ako nisi naučio sjediti, nikad nećeš moći prohodati. Tako da, nažalost, kod adolescenata je to sad vrlo, vrlo teško i ja nisam siguran u kom smjeru će to ići i da li će i kakve će uopće posljedice ostaviti na njih. Mm-hmm. Ali kažem, tu je ono što mi možemo našim riječima prenijeti i pokušati ih usmjeriti u tom njihovom osamostaljivanju. Mm-hmm. A sad, separacija
adolescenata od svojih roditelja, ne mislim na puštanje roditelja, ali slabljenje te veze, zapravo stvaranje vlastitog identiteta se dešava preko odnosa sa svojim prijateljima, vršnjacima, prvim romantičnim vezama i tako dalje. Ono kad mama i tata prestaju biti tako važni. Naravno, mm-hmm. Tako, mm-hmm. Tako je. Tako moraju je. I ovaj, prestati biti važni. Ovaj, ostaju zauvijek važni, ali prestaju biti one glorificirane figure najboljih i ne znam, supermena ovaj, od roditelja kako ovaj, dijete roditelja doživljava. Naravno da su tu su upravo ti socijalni odnosi, ta socijalna zbivanja, ta druženja, te zabave, jako, jako važne. To je sredstvo da se to dešava, to je medij u kome se dešava. E sad, ti nekakvi društvene mreže, ti nekakvi kontakti svakako dijelom nadoknađuju, ali ne nadoknađuju u potpunosti onaj osjećaj razrednog kolektiva. I tako, ja kad si zamislim, ne znam, oni koji su počeli studirati ove godine ili prošle godine, da na nekim ovaj, studijima uopće nisu niti bili, jel? Oni su od svoje kuće na predavanjima na ovaj nekom ovaj, od tih Zoom ili kakvih platformi. Tako je. Tako da tog nekakvog osjećaja nema. Ja se zaista nadam da ovo neće trajati 10 godina da bi mogli govoriti o nekakvom izgubljenom periodu koji se ne može više nadoknaditi, odnosno mora pretrpiti nekakve modifikacije i biti sasma u nekakvom drugom obliku. Nekakvi periodi od godinu, dvije, tri, oni se mogu nadoknaditi na nekakav ovaj, ponovo reaktivacijom svih tih ovaj, stvari. Tako da u tom smislu ne mislim da su nenadoknadive posljedice. Ali da će posljedica ovaj, biti i da ćemo se sa njima morati suočavati, to je sasvim sigurno istina. Ne znam, prosvjetite, hoćete li se složiti, ali zar nije ovo na neki način kao, ne znam, u moje vrijeme tako je. Rata? Da. Da. Mi smo bili isto ovaj, srednjoškolci. Sigurno. I studenti, bio je rat. Jesmo. I imali smo... Jesmo. Da, bila je drugačija situacija, ali bila je dugogodišnja, vrlo žestoka kriza, jel, ovaj, i na djeci, i na mladima, i naravno na, ovaj, na svim drugim generacijama, i iz toga se zapravo ljudi oporave i izađu. Uh-huh. Profesore, ukoliko dakle, neko od naših gledatelja sada ovo gleda i ima ovakve situacije u kući da dijete osjeća dakle, neke od posljedica koje ste spomenuli, neke od simptoma, koji bi bio vaš savjet? Naime, spominjete savjet, razgovarali smo o tome o vođenju dnevnika. Da, pa to je onaj način kako mi toj djeci možemo pomoći, da smo rekli. Prvo oni moraju to osvijestiti. Znači, apsolutno, kao što mi kažemo oko svake glave, bolje vodite dnevni glavu, bolje vodite dnevni svojih simptoma. Kad se desilo, zašto se desilo, zbog čega se desilo, da li je ujutro, da li je popodne, da li vam je netko nešto rekao, razmišljajte o tome, pa se nakon toga desio taj simptom ili glavobolja. Da li ste se možda prestrašili, gledali nešto na mobitelu ili televiziji, nakon čega su se osjećali nelagodno. Onda na takav način kad oni osvijeste o čemu se radi, to sve šta 50% uspjeha. Uh-huh. To je ono osnovno. Definitivno, ukoliko nekakav dublji poremećaj, ja to rekli, onda i posežemo i za nekim lijekovima i ne znam, trajnijom psihologijskom suportom, pomoći svim ostalim. Uh-huh. Ali to prvenstveno. Ja bih morala nešto dodat. Moja je impresija, dakle, zaista ne znam, nije znanstveno dokazano. Imam osjećaj, dakle, sada puno imamo porast dolazaka ovaj, zbog ovakve psihosomatskih tegoba i čini mi se da zapravo roditelji već sami osjećaju da bi tu negdje mogao ovaj, biti problem i da ono što je profesor spomenuo da dosta
često roditelji nekako ne budu, ne snađu se zapravo sa tom informacijom, ono, dijete vam je tjelesno zdravo, ali evo sad tu treba u tom dijelu određenu podršku. Čini mi se da ljudi to sada puno lakše razumiju i da zapravo na neki način već i sami o tome razmišljaju, šta jest na neki način logično, jer svi mi osjećamo ovu situaciju kao stresnu i roditelji zasigurno i za sebe. Zna se da je porast roditeljskog stresa velik u ovakvoj situaciji i zapravo onda razumiju da se to na neki način preliva i na djecu. Ma da, veliki su problemi. To je ono, osim straha od bolesti, nažalost smrtnih slučajeva u obiteljima, tu je i financijska nesigurnost. Koliki ljudi su sad zapravo u jako velikim. To ono kao jedna stresna situacija rađa nekoliko drugih. E sad, vi, profesore, u svom radu spominjete pseudoautizam ili virtualni autizam koji bi se mogao razviti u ovim situacijama. Pa, mislim, kad čujemo riječ autizam, naravno svi se prestrašimo. Da. Pa se zove. To je, nažalost, činjenica s kojom smo svi imali prilike susretati. Znači, normalno svih je strah čim se spomenu riječ autizam. I sad dolaze djeca na pregled. Srećom nije to često, ali dešava se, gdje vi jednostavno kod tog djeteta primijetite da ima simptome autizma. Znači, dijete 2-3 godine ili je sporo počelo govoriti, ili je govor jednostavno prestao, ili se ne ponaša primjereno, ne zanima ga socijalna okolina, ne želi se igrati s djecom, definitivno mi napravimo svu našu obradu i onda idemo početak uzimanja anamneze. Ona, jedna od ključnih pitanja koje svi se sad moramo naučiti ga postaviti kao pedijatri, to je koliko vremena vaše dijete provodi pred ekranom. Jer znate, ona činjenica kad se ja malo prestrašim, kad mi roditelj kaže, joj, znate, on fantastično razumije engleski, ali neće pričati hrvatski. I onda pitate koliko, pa kaže, pa puno. Pa onda malo inzistirate koliko je to, pa to ispadne praktički cijeli dan je dijete pred televizijom ili je cijeli dan pred na mobitel ili mu se cijeli dan puštaju crtani filmovi. I jednostavno dijete ni nema, že ono što smo rekli, što radi. Radi to, nema potrebu komunikacije, socijalizaciju, nema potrebu razvoja nikakvih osjećaja, nego gledati u ekran. I doslovce se pojave simptomi autizma. I nakon toga, ako kažemo, ok, ukinite te ekrane, maknite, kroz par mjeseci dolazi do značajnog poboljšanja, a nakon nekog dužeg razdoblja dolazi do kompletno normalnog razvoja djeteta. I to je ono što smo imali prilike. Tu definitivno mi surađujemo sa našim psiholozima, jer kažem, to je naš zajednički posao. Mi moramo isključiti da nije ništa organske, da nije nekakva bolest koja se može na drugačiji način liječiti. A onda imamo dogovore, mi dnevno pričamo o svakom našem djetetu koje dođe, što je, zbog čega je i kako njemu možemo mi najbolje pomoći. I tu sam još htio reći jednu činjenicu, da isto istraživanja što su pokazala da, ne znam, 4 od 5 roditelja vjeruje da je ta tehnološki napredak njihove djece izuzetno pozitivan. On definitivno je, ali on nosi ove negativne strane. I ono što mi cijelo vrijeme pokušavamo reći, ajmo to osvijestiti. Definitivno, ako se pitali što napraviti, nije jednostavno u doba mobitela ne kupiti vlastitom djetetu pametni telefon kad ga svi ima. Jer se ono isto tako automatski osjeća izolirano, neprihvaćeno u svojoj sredini, jer on je nešto drugačije. Ali je bitan taj omjer koliko čega ćemo dozvoliti djetetu. Mm-hmm. Dakle, autizam se može javiti. To nije autizam, to je ono što mi zovemo ekranizacija ili što zovemo virtualni autizam. Pseudoautizam. Ili pseudoautizam. Tako je, pseudoautizam. Znači, to je posljedica nebrojenih sati gledanja u ekrane. Mm-hmm. Nekako mi se nameće pitanje, a pod dojmom sam nedavnog istupa naše glumice, koja je, eto, mislim, nakon 3D dobiju, dakle, obradu neurologa, dobiju pomoć psihologa, ali ono gdje naš sustav zakazuje, kad pričamo, sad smo se dotakli autizma, kad pričamo o autizmu, one podrške nakon toga, rane intervencije, logopeda, defektologa i svih ostalih struka koje...
Rijeka ima program, projekt rane intervencije za djecu iz spektra autizma. Pa ja mislim 10 godina. Mm-hmm. Ako ne i duže. Da. Ako ne i duže. Da, gospođa Penko. Tako je. Gdje zapravo se svakih nekoliko godina, ne znam na koje doba, mislim da se možda na 3 godine dobije financiranje od ministarstva i nakon što istekne te 3 godine, onda svaki puta se pojavljaju uputnici hoće li se to nastaviti, hoće li se dobiti ta financijska sredstva i tako dalje. I svaki puta se je to uspjelo nastaviti. Međutim, zaista svaki puta svjedočim kolika panika bude među roditeljima koji su možda tek uspjeli ući u taj program da će ga sada izgubiti. Tako da to nije onako sustavno riješeno kako bi bilo dobro da je riješeno. I kadrovski je oskudno. Nema dovoljno kadra da bi se pokrile sve potrebe, a nažalost potrebe rastu jer pojavnost ovog poremećaja raste. Raste u cijelom svijetu, tako raste i kod nas. Mm-hmm. Ono što bi još samo dodao, mi smo relativno zadovoljni, nikad ne smijemo biti jako zadovoljni u KBC-u. Sad imamo dva, ja mislim, logopeda, neću se miješati, ali nešto je tu se puno pokrenulo i pomaknulo. Tako da je taj dio, imamo našu socijalnu radnicu koja je isto tako u sve to uključena, znači to je jedan cijeli tim. I imamo ono što isto pozdravlja naše sveučilište koje je otvorilo fakultet za logopede. Da, a znate, da, sveučilište je i sad logopedsku ambulantu, ali znate već da je već ogromna lista čekanja. Za 5 godina ćemo imati logopede. Ali imat ćemo naše logopede svoje ovdje educirane. A ja kažem, sad se opet popunili ovaj drugi dio u KBC-u. I ono što ja shvaćam, KBC ili gdje mi radimo klinika je akutna bolnica. Mi postavljamo dijagnoze. Da. Mi liječimo akutne stvari. Ovo nešto što treba dugotrajno liječenje, pitanje je u kom, recimo, ne znam da li se znali, sustav rane intervencije po našem zakonu spada u socijalnu skrb, ne u zdravstvo. I onda mi se ni ne smemo u navodnicima miješati u to. Znači, ajmo taj dio malo posložiti. Ja vjerujem, ako se taj dio riješi, da ćemo onda mi u zdravstvu puno, puno bolje može funkcionirati i puno, puno bolje to riješiti. Znači, mi postavimo dijagnozu, znamo šta je, počnemo ono prvo liječenje i pružimo pomoć koliko se može. Ali, znači, neki drugi sustav, ajmo to tako reći, bi trebao to nastaviti dalje. Da, tako je. I definitivno je kadra premalo. I među resorska suradnja nije dobra, ali prvenstveno zapravo fali kadra. I na tome se mora napraviti, jer zapravo očaj roditelja mora biti velik kad sazna jednu tako ozbiljnu dijagnozu, a zapravo se nema kamo obratiti da je siguran zapravo na dugu stazu da će imati pomoć za svoje djete. Ili treba dosta novaca kako bi se moglo plaćati privatno, jer to su dosta velike cifre koliko su mi rekli roditelji. To su ogromne cifre. To je dolazi do 6000 kuna mjesečno. To su ogromne cifre, a to su isto onda poprilično ne međusobno koordinirane te terapije i tretmani. Tako da to je nešto gdje je zapravo hitno potrebno raditi poboljšanja i promjene u smislu prilagodbe potrebama. Da, ponukalo me na ovo pitanje zato što je ova logopedska ambulanta koja je netom, sad otvorena, ako se ne varam, prošli tjedan. Ona je već popunjena. Je, mi smo toga svjesni. Mi, nažalost, evo i profesorica Vlašić, ja sudjelujemo u tome već 20 godina gdje kažemo isto da KBC, mi postavimo dijagnozu. Mislim da smo mi među, ja se usudim reći, najboljima u Hrvatskoj u dužini čekanja postavljanja dijagnoze, dijagnostike i svega. Ali onda postavimo dijagnozu što dalje. Mm-hmm. Ali još jedna stvar je, mi tu govorimo i o sustavu, govorimo o logopedima, nedostatku kadra. Osnov dobre suradnje je obitelj. I obitelj u tome treba aktivno sudjelovati. Ja se slažem definitivno i mi pružamo potporu, ali obitelj je ta koja iz svoje treba unutarnje snage izvući,
pomoći svom djetetu i organizira se isto, ok, sustav mi pomaže s vanjske strane, ali idemo se mi pomoć sami unutra. I tu naš potporu i pomoć. O, tako je, ali treba im određeni stručni vodič. Stručni vodič, tako je, da. Da, naime, ovdje sam sad malo skrenula sa teme, ali htjela sam i, budući da ste mi u gostima, da. Da ukažemo i na činjenicu. To je kako ne. Situacija da, i da. Bez da smo to spomenuli ne bi emisija bila vjerodostojna, to je činjenica. Ali ono što možemo dakle, na neki način poručiti našim gledateljima na kraju emisije, a vezano je za aktualnu situaciju, pa evo jedna poruka, dakle, kako ne bi stvorili nove probleme, kako ne bi iz ove nekakav post-covid, post-traumatski covid sindrom, kako, ko zna kako će se zvati i što će, kako će, koje posljedice će ostaviti i nama odraslima i djeci i adolescentima. Ali kako do toga ne bi došlo, evo, drago mi je da smo porazgovarali u studiju i skrenuli pozornost na to. Jer kao što djeca gledaju ono što mi radimo, slušaju televizor koji priča strašne brojeve i podatke, kao što ne smiju se družiti kako bi jel tako bili zdravi, ne bi zaradili vas i tu obitelj, kako ste sami rekli, noniće, none, koje žive u tom kućanstvu. Onako, puno je odgovornosti na njima i oni sad moraju plivati između svega toga. E, kako sad naći ravnotežu, evo za kraj poruka našim gledateljima? Pa ja kažem da već je puno ako smo samo to osvijestili, ako roditelj o tome razmišlja. Kaže, samo sjetite se, ajmo pola sata na dan ugasi svi u kući mobitele. Evo ga, to je već jako puno i da budu svjesni da tehnologiju definitivno treba prihvaćati, ali da je treba prihvaćati isto tako u umjerenim granicama. Profesorice, ne treba se bojati savjeta psihologa? Nikako. Nikako. Ono šta, zapravo mi svi nismo educirani da budemo roditelji. Ovo je, od vas možemo samo nešto pametno čuti. Niko od nas nije educiran za najvažniju funkciju koju u životu obnašamo. Nego je zapravo negdje modeliranjem i šta uhvatimo od nekakvih znanja. A teško je selekcionirati što je rekao neki influencer, a što je neka, da tako kažem, stručno znanje koje bi zaista trebalo upotrijebiti. Okay. Međutim, u ovoj cjelokupnoj situaciji, kada su smanjene naše nekakve aktivnosti, da mi idemo među ljude, da možda putujemo, da više stvari moramo organizirati u svom tjednom, dnevnom i tako dalje životu. Više smo kod kuće. Dajmo, cijenimo to da smo sa svojom familijom i pokušajmo kvalitetno boraviti i razgovarati i zabaviti se zajedno i upoznati jedni druge, jer zapravo nemamo u tom nekom dijelu života kad smo mi jako radno aktivni, kad su djeca po cijele dane u školi oko učenja, na svim mogućim treninzima i onda naravno još malo i sa društvom i tako dalje, mimoilazimo se. Sad nam je prilika da smo svi u četiri zida, ali napravimo to onako da je na dobrobit svakog od nas. Evo, baš ste lijepo zaključili. Jedno, još jedan detalj, ja kažem, ako imamo kakve sumnje, pitajmo one koji su nas odgojili. Ne pitajmo nekog neznanca koji je ko zna šta napisao i vjerujemo onom koji je nas odgojio. Mame i tate. Mame i tate, noniće i none. Na prvo mjesto. Odlično. Hvala vam na ovim korisnim savjetima. Hvala vam što ste ukazali na ovo. Možda živimo, većina nas živi tako, a to ne vidi. A zašto ne bi poslušali vaše savjete i spriječili neko zlo i neke nove probleme koji se mogu javiti. Tako, zahvaljujem vam se što ste ukazali mi na ovu temu, što ste došli u emisiju, što se bavite time i mislite na budućnost i na našu djecu i na svemu onome što radite. Ja se nadam da će biti ponovno prilike u našem studiju da porazgovaramo o nekim drugim temama, a ovo je, mislim, da stvarno bilo korisno i vrlo aktualno. Hvala vama na poziv. Hvala. Uvijek mi je drago doći u ovu emisiju. Hvala najljepše. Evo, poštovani gledatelji, hvala vam što ste ovoga puta bili s nama. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Čuvajte se. Doviđenja.